dosta je bilo. Dame i gospodo, ova kriza nam je prijetnja, ali ne smijemo zaboraviti mnogima od nas ujedno i prilika za pronevjeru državnog novca. Ja sam prototip kandidata za visoke državne funkcije, dolazim ispred NDU-a ili ga Nacionalne diletantske unije i po prvi put otvoreno govorimo o agendi koja stoji iza floskulatornih predizbornih kampanja. Predizborna su obećanja demagoški manevar širokog dijapazona u kojemu nastojimo obuhvatiti sve i svašta te tako upecati simpatije birača. Interesantno. Vrlo dobro znam dijagnosticirati postojeće probleme. Doduše, zato nije potrebna ne znam kakva inteligencija s obzirom da problemi vrište sa svih strana. Paradoks je što u startu znam da neću izvršiti ni blizu obećanom. Za provedbu temeljitih reformi nerijetko je potrebno donositi nepopularne odluke koje mnogima neće sjesti. A kako ću onda ponovno dobiti izbore i ostati na vlasti ostaje glavno pitanje. Nego zanima me. Kad čujete riječ političar ili političarka, što vam prvo pada na pamet? Nemojte puno razmišljati, samo natipkajte u komentare. Za vrijeme mandata na čelu stranke nešto ću probati i ostvariti da ne bude da baš ništa nisam napravio pa ću po tome drobiti do besvijesti. Ipak, velika većina mjera koje NDU donese ne samo da neće popraviti postojeće stanje, već će ga i dodatno razjebati. Ali o tome ću šutjeti. Svojim nelikom i nedjelom garantiram vam sljedeće. Ulagat ćemo u područja od posebnog osobnog interesa. Hoćemo. Zalagat ćemo se za njegovanje postojećeg nakaradnog pravosuđa i državne uprave. Upravni postupci ostaće kilavi, Sudske postupke gledat ćemo još više otegnuti, a korumpirane suce i državne odvjetnike u sukobu interesa nagradit ćemo posebnim priznanjima. Borit ćemo se protiv ravnomjernog razvoja i decentralizacije države. Sve ćemo gledati naprtiti u glavni grad i eventualno poneki regionalni centar. Oformit ćemo odbor, pa sad ovo, za fabriciranje sumanutih parafiskalnih nameta. Nova radna mjesta, ništa to, strukturne reforme, ma kakvi, ni zdravstvo nećemo zaboraviti, potrudit ćemo se da zakrca u dugovima. Za katastrofalno stanje u državi krivit ćemo koga nego prethodnu vlast. Laku noć birači, naivnošću ste nas opili. A mene zanima, koje je najoriginalnije političko obećanje koje ste čuli? Do idućeg videa tipkamo si.